I posljednje ljudi dio gdje je za nam ćemo igrati ništa. Pokvali se da nas nije čovječu, ali mi ćemo to raditi. Na svoj način. To nećemo praviti smiješ. Pa hoćemo smiješiti, ali to će nam vidjeti. Či idemo. Tri, sam malo. Malo da vam puno odjavljati. Ne dobro vidite. Ne, kako se ovdje vidi. Ne. Treba stvarno neko ovako držati. Ne znam. Ja. Da, daj to. No, malo ću me ovo ću držati. Evo je. Ne. Ovdje da vi vidite, vidit ćemo. Klip da vidim da li stvarno. Vidim da mi ja. Tako. Ili ovako. Idemo, 3, 4 sad. Bato! Ne mogu da te prebijem. Ko se ja se čupat. Bato, znaš kako će ti biti. Gotov. Recite, jesam se nasmijali. Idemo na drugi. E, udjelo nas, sad ćemo mi ponovo ovo. I da vidimo to što je. Evo ga. Ja se spremam za rock and roll. Da, zadnji. Ako ste se uspjeli doći do ovdje, recite da ste cool. Idemo. Ovo je najtrži. Ti tamo. Ti! Dobro znaš. Ja sam samo koči i ja. I ti! Dobro znaš. A sam uzeo taj jedan bod, rekao, život. A ovo je sam to. Au! O, moja je guzica. Ljudi, pomovajte! Samo nogama, jaj! Ja sam sam. Ajja! Ljudi. I nadam se da ste se nasmijali dobro. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Pus, zdrav. Bum.